Fjumanki su favoriti iskusni jedriličari, no uvijek je podrže i oni manje iskusni sa sporijim brodovima jer ploviti se mora. Organizatori su uspješno prizivali vjetar, a na dan velike Fjumanke došla je čak i Škura bura s velikim valovima i kišom. Start je označen u 11 sati, a u borbu s burom i valovima krenulo je više od 140 jedrilica. Loše je vrijeme sigurno utjecalo da konačni broj prijavljenih posada i krstaša bude mnogo manji od rekordnog. A ki voli Škuru buru, niki ne voli Škuru buru. Za ča? Ča, bit će grdo danska. Biće puno vala, će biti dolika kod Omišlja i bit će teško jedriti. Ali dobro, čvrst je brod kad je biti dobro. Biće danas teško? Pa neće, ima nas puno. Jeste iskusni? Oni jesu, ja manje, ali jesu. Već godinama, od prve Fjumanke. Vrlo brzo nakon starta vidjelo se tko se najbolje snalazi u teškim vremenskim uvjetima, jakoj buri i valovitom moru. Posada krstaša Shining iz Umaga odvojila se već nakon pola milje od pratitelja, a najbliži im je bio krstaš Cuba Libre s iskusnom posadom sailing kluba Fly iz Ike. Na povratku iz Omišlja brod lučke kapetanije primio je poziv u pomoć. Srećom ništa ozbiljno, članicu jedne posade svladala je, čini se, morska bolest. Još je otkazalo jedno kormilo, ali bez posljedica. Drago mi je to da vidite što se radi, kako se radi, kako djelujemo na moru i normalno zato smo tu. Nakon 2 sata i 15 minuta regatu je prvi završio krstaš Shining iz Umaga s iskusnim Rajkom Kujundžićem na kormilu. Dolazak pobjednika u cilju u riječkoj luci uvijek je spektakl za gledatelja, a cilj regate je postavljen samo 100-tinjak metara od središta rijeke, ovih dana preplavljenog inozemnim gostima, prava je promocija jedrenja. Ono što je bilo jako lijepo je da smo imali lijepog vjetra, što je napokon za ovu Fjumanku dobrodošlo. I eto, pošto smo došli sa novim brodom, to je promocija broda, tako da nam je zbilja veliko zadovoljstvo da smo pobjedili, a pogotovo po tom vjetru. Taj brod je 2 puta pobjedio Barkolanu i sadašnji, u stvari novi vlasnici u Hrvatskoj su tvornica cementa Umag. I tako, taj brod je u stvari promocija nove priče, njihove Terestrijana se zove. Congratulations! Aplauzi za pobjednika Fjumanke 2008. Dakle, ovo izdanje koje ćemo pamtiti po buri. Obično oni koji ne pobjede imaju razloga za nezadovoljstvo, no na krstašu RC44 drugo su mjesto smatrali izvrsnim. Za mene je najbolje do sada. Za mene je najbolje da mi uživamo jednom ovakvom vjetru. Imali smo i brod fantastičan, pripremljen, posada vrhunska. Na startu smo imali problema tehničkih, nažalost. Tu smo zakasnili na start i uspjeli na kraju rekuperat, odnosno nakon okreta bova. Čak se približiti vodeće, međutim nije bilo šanse, dužina vodene linije, brzina jednostavno nije ga se dalo proći. Drugi smo krenuli okret ispred Omišlja, međutim tamo je bila potpuna bonaca. I ovaj brod je malo nezgodan za jedrit po bonaci, tako da su nas tu neki brodovi stigli i prestigli. Tako da smo pali negdje 6. 7. mjesto i kad smo se ponovo vratili u friške refule bure smo uspjeli uhvatiti 3. mjesto. Kad pogledam druge brodovi koji su ušli ispred nas, brži su brodovi, veći su brodovi, tako da mislim da ipak možemo biti zadovoljni. Uz najbolje plasirane posade na Fjumanki dobro su se zabavili i ostali. Ako ništa drugo, održali su mišićni tonus zahvaljujući ovoj buri. Bila je trka neizvjesna do kraja, mi smo izabrali jednu drugu rutu, nešto dužu. Na kraju nam se to pokazalo kao uspješno i kao tim smo stvarno vrlo kvalitetno funkcionirali i 3 pobjede u 2 dana. Ja mislim da sa sportskog aspekta gledano da je to stvarno jedan vrlo lijepi rezultat. Mislim da su dečki izvukli maksimum iz broda i nas kao amatera. Najviše što su mogli od nas dobiti. Baš smo se dali cijelu jutricu. I mnogim poznatim osobama Fjumanka je prilika za druženje, možda i za poslovne kontakte. Škura bura im je ovom prilikom poremetila planove. Neki su i lakše stradali, ali su nevolju muški podnijeli do kraja. Nije bila havarija, nego jedan nespotrebni potez pa je malo stradao nos. Ali bilo je čudno jedrit po Fjumanki u ovakvim uvjetima koji više liče na neke jesenje ili zimske. U svakom slučaju vjetra nije nedostajalo. Mislim da smo nadoknadili nedostatak vjetra za sve one silne godine do sada. Danas je bilo izvanredno, mislim da se vratilo za sve one godine koje smo imali bonacu. Ovo je stvarno bilo s kamatama. Bilo je jako napeto i puhalo je ovo jedna od onih ljepših Fjumanki koja brzo završi i puna je izazova i eto, jedrili smo perfektno. Nekoliko manjih sudara i oštećenja na plovilima prilikom starta ili ulaska u cilj stavit ćemo na dušu jakoj buri, a ne kormilarima. Sve ostalo bilo je besprijekorno. Ruta je bila, rijeka Omišalj, ko što se vozi već zadnje 2 godine, rijeka Omišalj rijeka, dosta zahtjevna ruta, pogotovo po ovakvom vjetru koji je danas puhao.
bura koja se dizala, koja se točno nije znalo do kuda će ići jačina te same bure. Mi smo se malo i pribojavali, a to jako ispalo je izvrsno. We had enough wind, it was excellent wind condition, and this was a great event for Aria LNG. We are the very first time sponsor of Humanka, and believe me, we are certainly not the last time your sponsor. And I like to congratulate the winners in the categories as well as the overall winner of the regatta. Najveći broj posada završio je regatu unutar 4 sata od starta, po čemu će se ova Humanka također pamtiti. Vjetra je bilo taman i svi su jako zadovoljni. Čestitam pobjednicima Maxi Shiningu i Rajku Kujundžiću i evo tu iza nas i Marina Lorovića. To su brodovi koji su prvi put na ovoj regati i mislim da je bilo svima lijepo. Proglašenje pobjednika vrhunac je dvodnevnog jedriličarskog druženja. No tu priči o Humanki nije kraj. Jedriti nastavljamo sljedeće godine na 10. jubilarnoj riječkoj regati. Do tada pozdrav svima s Kvarnera.